odlučili, mi smo vodili razgovore sa vladajućom većinom i postavili smo jasne uvjete. Prvi uvjet je nastavak realizacije svih projekata koji su na inicijativu Reformista i stavljeni u program vlade. Mi smo primarno regionalna stranka Sjevera, dakle nama je sporazum za Sjever ključan, kao realizacija našeg najvećeg infrastrukturnog projekta, a to je brza pruga Čakovec, Varaždin, Lepoglava, Zagreb. Dobili smo garancije da će to, a prema dakle onome što je potpisano u sporazumu i u svojom programu vlade ići neometrno dalje, bez obzira što gospodin Čakić više nije župan. I to je dakle bilo nacionalni uvjet, a regionalni uvjet je bio da HDZ u Varaždinskoj županiji ne surađuje, ne koalira sa ljudima koji su pod potvrđenim optužnicama. Govorimo ovdje o listi Ivana Čakoka, znate da ima više pravomoćno potvrđenih optužnica, te se prave duže od 12 godina, sa milijunama kuna štete za građane grada Varaždina. Dakle, bilo kakav takav oblik suradnje, onda i nas uvlači u priču i nama bio neprihvatljiv. Obzirom da su oba dva uvjeta ispoštovana, mi smo odlučili da vas podržimo. Kaže vam prva da imate ručicu Zlata, dobit ćete prugu, a 8 zastupnika iz Slavonije ne uspijevaju koji su oporbi dobiti ništa. Kako je to pomoći? Gledajte, ja sam zastupnica iz treće izborne jedinice iz Varaždinske županije i meni je primarno da se borim za interese županije s koje dolazim i za interese građana koji su me zabrali. Oporba isto tako kaže da se već više puta ucjenjivaš kako ste. Pa ako je stav, želimo realizirati projekt, mi govorimo ovdje samo o projektima, možda samo da podcrtam vezano za Varaždinsku županiju da mi nećemo sudjelovati ni na koji način u izvršnoj vlasti, niti u radu skupštine u smislu da bi imali predsjednika kod predsjednika, dakle nema koalicije za HDZ-om u tom smislu lokalno, dakle da ne bi to ispala tema, to uopće nije tema, mi s njima na taj način nećemo u Varaždinskoj županiji raditi. Ono što ćemo podržati su projekte, vi znate da Varaždinska županija bila 4 godine za vrijeme mandata župana Čačića, najuspješnija realizacija europskih projekata. Cijeli niz projekata koje smo mi osmislili, pripremili i dobili sredstva od EU su u tijeku, naravno ćemo realizaciju tih projekata nastaviti i podržavati, ali to je to.